paži ono za svoju. Ali ja možem rekao. Mislim, to je tako slično nekako, ali nije ovo vlada poznali vladijeri. Znamo da su upozetljeni sa regovarbi i poštećenja. Daj meni čega da isto bojem. Dimu i brezom. Ajde, duče. Boje treće. Treće. Samo. Kako? Što nije došlo. Ne, ali je tako da ćemo vidjeli ste plan. Hajde, mogu se. Da, da sam. Dođe se. Hajde, sretno. Hvala. Hvala. Moji moramo iz ovog smjera. Kažeš koja si ti godina studija i kojeg zapravo smjera? Ja sam Nina Miljanac, trenutno studiram na drugoj godini diplomskog studija, do predmetnog studija medije odnosi s javnošću i menadžment u kulturi i kreativnim industrijama. Danas ovdje možemo vidjeti Neki stari klinci, smišljeno je kao pop-up muzej koncept. Na neki način smo htjeli staviti izložke ljudi koji su prijavili i naših studenta, da ih prikazati na jednom mjestu i na jedno popodne se vratiti u naše djetinjstvo. Što sve danas ovdje možemo vidjeti zapravo od predmeta? Možemo vidjeti, kao što sam rekla, stare igračke poput barbiki, figurica, plišanih igračaka i slično. Možemo vidjeti ovaj game room u kojem se trenutno nalazimo, gdje je interaktivni dio izložbe i također imamo jednu prostoriju za društvene igre poput Čovječe ne ljuti se, koja je također interaktivna. Otprilike 2 mjeseca u listopadu smo počeli, dakle, slušati kolegiju koji nam je bio, ajmo reći, ova izložba nam je bila zadatak za kolegiju, te smo tijekom studenog počeli realizirati sve dijelove izložbe. A kako je uopće došla ideja? Razgovarali međusobno kao kolege o dječima? Nekako smo bacali ideje i došli smo na kraju do zaključka da bi ovo bila nekako najbolja tematika. Uz to i sjećam, pa malo ljudi možda znaju biti pod stresom zbog posla i depresivni, pa da razbijemo tu monotoniju s ovim, dakle, veselim temama. Naravno, posjećenost u smislu posjećenosti naših studenata i njihovih bližnjih i obitelji, ali koliko veliku posjećenost nismo očekivali, tako da smo pozitivno iznenađeni u svakom slučaju. I bile su potrebno obvezne, kao i na većini događanja na kojima se smije kretati 50 ljudi istovremeno, stoga smo ih morali uvesti kao protokol. Ja sam doktorant na Akademiji za umjetnost i kulturu u Osijeku i mentor izložbe. Mentor izložbe. Evo, kao mentor izložbe, zapravo što mi danas ovdje možemo vidjeti? U biti možete se vratiti u djetinjstvo, odnosno doživjeti djetinjstvo kako su ga doživljavale generacije koje su bile djeca tijekom 90-ih i početka milenija, jer su studenti koji su bili uključeni u ovu organizaciju bili vezani uz to da su se orijentirali na ono što je bilo njima najbliskije. Krenula je kao sama priča na početku semestra gdje su trebali u sklopu kolegija realizirati projekt, dobili su ključnu riječ pop-up muzej i na temelju toga su nakon naravno filtriranja i odbacivanja nekih ideja koje nisu bile iskoristive došli do ideje da se bave temom djetinjstva kroz samu igru kao takvu i onda ovdje možete nakon cijelog semestra priprema, organizacije, testiranja svega što su naučili u teoriji, doći do završnog rezultata. To je ovih 70 do 80 prikupljenih izložaka koji u biti pričaju neku interaktivnu priču o nekom vremenu koje je iza nas, ali opet s druge strane dobar dio igara je univerzalan za sve generacije, znači bez obzira što su tehnologije napredovala, neke od ovih igara koje ovdje možete vidjeti je jednostavno takav da je sve vremenski i to je prednost same izložbe kao.